A meni se u studiju pridružio Ivo Jelušić, član predsjedništva SDP-a. Gospodine Jelušić, dobar dan i dobrodošli u program Uživo N1 televizije. Dobar dan, pozdrav vama i gledateljima televizije N1. Evo dakle, korona kriza pomalo jenjava, a sve jača je priča o parlamentarnim izborima koji bi po svemu sudeći mogli biti u srpnju. Je li SDP spreman za te izbore i odgovara li SDP-u da izbori budu 5. srpnja, što je datum o kojem se piše u medijima? SDP odgovara izbori bilo kada, mi smo ih tražili i prije, ali ne zbog toga što SDP odgovara ili HDZ odgovara, nego zato što mi smo prije tražili, zato što smo smatrali da je potrebno da dođe do političke smjene jer ova je vlada loše radila. Što se tiče srpnja, dakle, nitko još nije rekao kada će biti izbori. Izbori moraju biti ove godine, trebaju biti ove godine i po meni trebaju biti onda kada budu stvoreni najbolji uvjeti za to. Govoriti sada o izborima je zaista da je deplasirano u uvjetima kada praktično još uvijek imamo ograničenu slobodu kretanja, fizičkog distancu međusobno i tako dalje. Prema ovom času je teško i neću reći apsurdno govoriti o izborima. Ono što izaziva određenu sumnju, a to je da vlada na tragom ovih mjera epidemiološki i tako dalje i na koncu konca i nakon smirivanja svojih odnosa u stranci, sada je malo porastao rejting i sada mislim možda da im je zgodno vrijeme što prije održati te izbore. Dakle, izbore ne treba održati ni što prije ni što kasnije, da li to, ovisno o tome da li to HDZ ili nekom paše ili ne paše, nego onda kada budu stvoreni najbolji uvjeti. I druga stvar je, do sada uobičajeno je bilo uvijek da su izbori bili u jesen, prema tome prošli su bili u rujnu mjesecu prije 4 godine. Dakle, ako neko raspiše i prije rujna, morat će imati debelo obrazloženje zašto to radi. Da, točno je da izbori uglavnom budu u rujnu, međutim ove godine se otvara pitanje može li se pandemija ponovno razmahati na jesen, može li koronavirus, dakle na jesen ponovno početi harati i Europom i svijetom, pa tako i Hrvatskom. U tom slučaju bi moglo doći i do produljenja mandata aktualnom sazivu Sabora. Što kažete točno, na to? Točno, međutim za sada nitko, barem nitko ozbiljan, nije rekao niti može garantirati da će situacija biti bolja ili gora u 9. odnosno na 7. mjeseci obrnuto. To zaista nitko ne može u ovom času predvidjeti. Dakle, oko spekulacija oko toga kada održati izbore. Prema tome, ako premijer i HDZ ima čiste namjere u tome, ja predlažem neka, dakle, sazove sve parlamentarne stranke ili sve vodeće stranke i neka se konsenzusom dogovori da se, kada je to najoptimalnije, kada svima paše. Prema tome, neka to ne bude odluka jedne stranke, neka to bude odluka svih onih aktera koji će u tim izborima sudjelovati. Da, svakako, to je dobra inicijativa i svakako bi bio dobar put da premijer pozove sve parlamentarne stranke da obavi konzultacije i da se vidi je li moguće te izbore održati u srpnju. Sami ste primijetili i rekli da HDZ-u sada raste rejting. Nakon pobjede Zorana Milanovića u predsjedničkoj utrci, rejting je počeo rasti SDP-u, u jednom trenutku je SDP i preskočio HDZ. Sada se čini da HDZ raste na valu rada vlade i stožera civilne zaštite. Da, dakle, nama u SDP-u je počeo rast rejting onda kada smo svoje unutarnje sukobe zatomili i onda su se dogodili europarlament izbori gdje se pokazalo da je naša vrijednost na političkom tržištu, ako mogu tako reći, puno veća nego što su nam pokazivale rezultati istraživanja agencija. Onda nakon toga došli su predsjednički izbori na kojima smo također pokazali sa pobjedom Zorana Milanovića da daleko više vrijedimo i zaista bili smo ispred HDZ-a. U ovom času, dakle, prije svega zbog toga što su i HDZ-u prestali unutarnji sukobi, dakle, jer su završili svoje izbore, a i zbog dobrog nošenja, objektivno govoreći, dakle, naše struke sa epidemijom, sigurno da se to pripisuje vladi, mada ja mislim da vlada za to ne treba snositi nikakvu nekakve posebne zasluge, jer naprotiv, vidimo u zadnje vrijeme da ovo što se pomalo vlada petlja u određene odluke, da to i nije baš dobro. Dakle, da kažem ovako, dok je vlada i stožer, dok su donosili odluke slušajući epidemiologe, do tada je bilo dobro. Bojim se da ne uđemo u drugu fazu, da epidemiolozi počnu slušati vladu i stožer. A mislite da epidemiolozi sada sa nekim svojim odlukama slušaju vladu, odnosno HDZ, a ovdje aludiram na ovu odluku da trgovine ne rade nedjeljom, premda moramo reći da je i to logično, ako jedan dan treba smanjiti mobilnost, da to bude baš nedjelja, a ne neki
neki drugi dan. Što vi kažete na to? Dakle, mora se tome biti dosljedan. Struka i znanost ne smiju podlegati dakle dnevnoj politici. Ako treba uvesti jedan dan kada se treba svi biti doma, ja mogu prihvatiti to kada je to argument, onda ok, ali onda ne može. A kako je onda, koji je onda argument, isto je tom epidemiolozi, da kažu, ali vjerska djelatnosti mi se mogu nedjeljom. Mislim, u sukobu jedno protiv drugog. Dakle, da se razumije, ja nemam ništa protiv održavanja misa, da me ne bi neko ovoga pogrešno ovoga, shvatio. Da pače, ne dijelim mišljenje oni koji misle da sada, evo, zbog ove epidemiologije treba ovoga, zabraniti crkvu, oni koji inače bi rađe da crkva ne radi, ne postoji, ne spadam u te naprotiv. Nek crkva radi svoj posao, ali se svi moramo jednako podržavati svih mjera. Prema tome, ako nedjeljom trebamo biti doma i smanjiti mobilnost i kretanje, onda to treba svagdje učiniti, ali ne selektivno. E, trgovine ne treba ići, ali može se ići u crkve, džamije i ostalo. Dobro, stožer civilne zaštite sve više je suočen sa optužbama oporbe i dijela javnosti da se pretvaraju u jedno političko tijelo. Vi ste sami rekli da se pribojavate ove druge faze da ne bi sada stožer počeo slušati vladu. Je li vaš stav, odnosno ne, stožer, smatrate ne, li vi da se oni pretvaraju u političko tijelo ili ih još uvijek smatrate stručnjacima? Ovako, ja sam distinkciju pravim između stožera i liječnika, dakle epidemiologa. Dakle, u stožeru su ljudi koji nisu liječnici, nisu epidemiolozi. Prema tome, ja govorim da dakle, stožer je i političko tijelo, u njemu ima i stručnjaka, ali u njemu ima i političara. Dakle, stožer treba slušati epidemiologe i vlada treba slušati, a ne obrnuto. Da, osluškujući šta bi vlada htjela i stožer, da onda epidemiolozi u tom smislu svoje mjere tako prilagođavaju i da daju svoje obrazloženje. Ja o tome govorim. Vratimo se sekundu na ovu neradnu nedjelju i dakle odluku da trgovine ne rade nedjeljom. Most je najavio da će u Sabor poslati zakonsku inicijativu da se zabrani rad nedjeljom. Znamo da je i HDZ to htio učiniti, ali njegovi partneri iz HNS-a i HSLS-a su bili protiv toga. Koji je stav SDP-a? Bi li SDP podržao zabranu rada nedjeljom ili ste vi za drugačije opcije i drugačiju organizaciju, a ponajviše plaćanje radnica koje rade u trgovinama nedjeljom? Prije da budemo do kraja precizni, dakle, ne može se zabraniti rad nedjeljom uopće jer naprosto neke djelatnosti moraju funkcionirati. Ali ga treba svesti na što je najmanju moguću mjeru, tu se slažem. Prema tome, mi kao socijaldemokrati smo uvijek na strani onih koji radi, na strani radnika. Prema tome, niko ne ide rado raditi nedjeljom ako ne mora. Prema tome, nemojmo ljude prisiljavati na ono što baš i ne moraju. Dakle, ne moraju raditi sve djelatnosti nedjeljom, nego one samo koje su nužne. Dakle, u tom smislu, dakle, a oni koji moraju raditi ili oni koji baš i ne moraju raditi, ali se prisili, treba adekvatno nagraditi. Kada je riječ o trgovini, dakle, hajmo reći ovako, da, ok, ako trgovina želi raditi nedjeljom, onda neka onoga koga prisili da radi nedjeljom, plati duplo više nego obični dan. Pa onda neka radi nedjeljom, pa ćemo vidjeti da li im se onda isplati. A ako baš i građani, sad ću ići još korak dalje, da budem malo radikalni, ako baš ljudi hoće namjerno kupovati nedjeljom, ili će reći trgovci, znate, ako radnike platimo puno više ili duplo više, naravno što sada ne radi i ne misle raditi, radnike platimo duplo više nedjeljom, onda se ne isplati raditi, onda A, ili nemojte raditi, ili B, pa povećajte cijenu nedjeljom, pa onaj koji će baš nedjeljom ići kupovati, pa nek plati 5% više. Dobro, pa čak i to nije loša inicijativa, ali svakako bi... To je moja osobna inicijativa. Nema veze sa SDP-om. Dobro, vjerojatno će imati odjeka u javnosti, ali svakako bi trebalo radnike koji rade nedjeljom pošteno platiti. Budući da korona kriza izaziva i gospodarsku krizu, u tijeku su i razgovori između vlade, sindikata i poslodavaca. Velika tema su rezanja u javnoj upravi. Koji je vaš stav? Gdje bi vlada trebala početi rezati, jer je činjenica da u ovoj krizi će novca nedostajati i da će se negdje rezovi morati napraviti? Prvo, ne treba nam ova kriza biti alibi za sve što nije učinjeno u zadnjih godina. Dakle, ova vlada, nažalost, u protekle 4 godine nije napravila nužne rezove ono što je bilo potrebno. Dakle, definitivno je da imamo neracionalnu javnu i državnu upravu i da imamo višak zaposlenih tu. Ova vlada nije ništa učinila se to smanje, nego naprotiv je zaposlila još, ja ću reći, jer želim biti korektan, na ogroman broj novih ljudi. Mi smo tražili taj podatak, nismo ga dobili. Prema tome, a gdje je točno zapošljavala, da vas prekinem, u ministarstvima, u raznim institucijama? Državnoj i javnoj upravi i lokalnoj samoupravi. Zapošljavano je, to se vidi prostim okom, to znamo iz pojedinačnih primjera, vidimo, ali nemamo podatak koliko je toga. Dakle, vlada je to radila. Ja ću podsjetiti, kada je bila vlada SDP-a i koalicijskih partnera, mi smo tada svjesni tog
problema o kojem govorimo, problema viška zaposlenih u javnom sektoru i javnoj upravi, donijeli odluku da ne može se zaposliti niti netko, niti bilo ko novi, ako prethodno dva čovjeka ne ode. Dakle, dva moraju otići da bi jedan došao i na taj način dakle, prirodnim odljevom ljudi odlaze, ali smanjuješ dolazak i tim na taj način smanjuješ. Nažalost, ova vlada se toga ne drži, naprotiv, ona je to povećala. Prema tome, sada govoriti o tome da ona će ozbiljno raditi na to na smanjenju zbog ove krize, tako da je zbog krize, dakle, ne treba otpuštati ljude, ali to je naš stav apsolutno, ali da je vlada propustila da racionalizirati, ja on upravo je i više nema vremena to napraviti. Prema tome, ako je građan daju ponovno novi mandat, opet to neće napraviti. Da, međutim moramo reći da zapravo sve vlade do sada su propustile racionalizirati taj državni aparat i da je naša birokracija zaista glomazna i neefikasna. Međutim, možda ja sam sad malo prije rekao, vlada SDP-a donijela jasnu konkretnu odluku, za 4 godine primjenjivala. Ali dakle, unatoč svemu tome mi dalje imamo velik aparat. Pazite, zamislite da je SDP zapošljavao kao što sad ovi kapom i šakom zapošljavaju, pa bilo bi još na desetke tisuća više. Dobro, ova kriza će u svakom slučaju otvoriti oči da su određeni rezovi potrebni. Evo, ko što je i otvorila veliku temu teritorijalnog preustroja Hrvatske. Prije ove krize smo znali da imamo previše općina, da su te općine nelogične, da mnoge općine imaju prihode koji su dostatni samo za isplatiti plaće i da nemaju nikakvu drugu svrhu. Treba li se ići u teritorijalni preustroj? Naravno da treba, međutim to ne smije biti, to je prije svega da se razumije političko pitanje, ali to ne smije biti prije svega pitanje koje će uvjetovano dakle, nekakvim osobnim, nečim političkim interesima neke zajednice manje i tako dalje. Dakle, ja mislim da prije svega oko toga treba napraviti jednu široku društvenu raspravu dakle, i stručnjaka i znanstvenika koji se tim bave i doći dakle, do jednog optimalnog rješenja, a onda politika treba donijeti odluku oko toga. Dakle, ja mislim da to treba biti nešto što je pitanje, ako mogu tako reći, od nacionalne važnosti i nadstranačko, ne petljati to samostranačku politiku, jer neka pitanja su od opće važnosti i nadilaze interese pojedinih stranaka, ali nažalost često puta stranke svoje interese stavljaju kao interese opće, pa onda vi imate, ako imate situaciju da većinu tih načelnika drži, na primjer, jedna stranka, riječ je o HDZ-u, naravno da teško oni mogu donijeti takvu jednu odluku. Međutim, ima rješenja kako se to može napraviti, pa i postupno, ne treba to donijeti u roku od godinu dana. Reforma, dakle, lokalne i javne uprave i samouprave je ozbiljan posao, treba ga ozbiljno pripremati, ali to mora biti čvrsta odluka ozbiljnih političkih aktera da to žele. Mi u SDP-u to želimo. Evo još jedno pitanje za kraj. Molim vas da mi prokomentirate odluku Davora Bernardića da tuži povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa kada je riječ o presudi da je povrijedio načela djelovanja ili bio u sukobu interesa kada je primio stipendiju Visoke poslovne škole Kotrulji. Nije li se tim potezom Davor Bernardić svrstao na stranu onih koji su isto takvim potezima, tužbama, govorimo o HDZ-u i bivšim i aktualnim predsjednicima HDZ-a, zapravo na neki način htjeli stopirati i obuzdati rad povjerenstva? Je li to bilo u redu od čovjeka koji je neformalni šef oporbe i koji je na čelu i antikorupcijskog tijela u redovima oporbe? Dakle, ne govoreći ni u jednom konkretnom slučaju, pa ne ovome. Dakle, povjerenstvo treba imati svoju autonomiju i treba odluke donositi kako ih ono smatra najbolje da donosite. Ali isto tako, svako kojem povjerenstvo donese bilo kakvu odluku ima pravo na žalbu. To je naprosto nešto što je minimum demokratskog ponašanja prema tome. Na povjerenstvo se ne smije vršiti pritisak, ono mora raditi svoj posao, ali to ne znači nikome na ovom zemlji ko hoda po ovoj zemlji ne treba dati apsolutnu vlast, pa ni povjerenstvo, dakle, da može raditi što hoće. Ja mogu iz svog primjera koji nema veze s ovim, dakle, ništa prije 4 godine, reći da je povjerenstvo pogriješilo. Dakle, nije trebalo povesti postupak, povelo. Kad je povelo, vidjeli su da stvari ne stoje, da su na vrijeme pogledali, da su dobro otvorili oči, da su poznali sve akte o kojima se govorili, ne bi ga ni poveli postupak. Prema tome, ne treba u nebesa dizati nikog, pa ni povjerenstvo. Povjerenstvo treba raditi svoj posao, ali to ne znači da je i ono bezgrešno. Gospodine Jelušić, puno vam hvala na ovom gostovanju u programu N1 televizije i do iduće prilike. Doviđenja. Hvala vama.